U kalendar možete unositi datume rođendana. U izborniku Novo odaberete Rođendan, unesite ime i prezime osobe sa datum rođendana. Uočit ćete da je automatski odabran kalendar rođendana u koji će biti spremljeni svi rođendani. Po želji možete odabrati ukrasnu oznaku za rođendan. Želite li postaviti podsjetnik, možete postaviti dva. U izbornicima Pošalji podsjetnik i Pošalji drugi podsjetnik. Kliknite na Spremi kako biste pohranili rođendan.